idemo vidjeti kako to izgleda kada je stan u kojem živite ujedno i poslovni prostor. U stan konceptu će nas dočekati Hrvoje Vukova. Hrvoje! Bog, dobrodošla, dobrodošla u stan koncept. Znači, u stanu smo u kojem živiš, ali ujedno i radiš. Tako je. I život, i rad, i sanjarenje, i ostvarivanje, i ono osnovno, biti autentičan u ovom prostoru. To sam sve ja i to je sve stan koncept. E, prostor je fantastičan. Hvala ti. Pa mora da je ugodno zapravo raditi u ovakvom prostoru. Pa to je bila zapravo ideja, odnosno nit vodilja, da se stvori prostor u kojem ću zapravo primarno ja se dobro osjećati jer radimo doma. I da zapravo to bude dovoljno mi inspirativno u bilo kojem trenutku dana. A onda s druge strane i da ljudi koje okupljam ovdje i dovodim i želim da dolaze, da se zapravo i oni dobro osjećaju. A čekaj, je li ti teško nekad možda odvojiti taj dio poslovno od privatnog? Smeta li ti nekad zapravo što otvaraš svoj životni prostor drugim ljudima? To je najčešće pitanje, ali ne. Ne, zato što ja mislim da ja zapravo još iz doba svog crkvenog, odnosno svećeničkog života, negdje podsvjesno volim okupljati ljude, volim da ljudi k meni dolaze i zapravo kao da sam negdje nastavio taj život negdje u nekom segmentu i danas, tako da nije mi to teško, a s druge strane moj poslovni život i moj privatni život su jako isprepleteni i zapravo jedno na drugo se super nadovezuje. Da i radiš i živiš apsolutno, u istome. Apsolutno. Spomenuo si ovaj svećenički dio, to me zanima, ali možemo skuhati kavu da pričamo o tome? Možemo. Evo, meni sok, tebi kava. Da. Postoje li jutra bez kave kod Hrvoja Vukova? Ne. Jutra ovdje počinju oko 5:15. I prvo se pije kava, pa se onda malo piše dnevnik, čitam obavezno. Pišeš dnevnik? Da. I evo, mogu ti ekskluzivno reći da za ovu godinu pripremam i knjigu svojih nekih dnevničkih zapisa, pjesama i roman. Pa to super, e. Da. Reci mi, spomenuo si mi tamo na kauču ovaj svećenički dio, pretpostavljam, to je mnogima zanimljivo. Otkud to? Kako ovaj prijelaz zapravo s tog na ovo? Ja znam reći, ne znam jel smijem biti toliko direktan. Smiješ. Ali ja znam reći da sam ja danas Hrvat, vjernik i peder. Ovo je kombinacija koja se zaista, ali zaista rijetko susreće. Pa ja isto mislim, iako ja mislim da zapravo ima još takvih ljudi u Hrvatskoj, ali se boje, da, boje se zbog sredine i zbog svega čemu svjedočimo, ali mislim da razloga za strah nema zapravo. Koliko je lakše zapravo tebi sad u životu što ti to tako mrtav ladan kažeš? Pa lakše mi je uvelike. Mislim da se to vidi i na nekakvom mom poslovnom planu, odnosno uspjehu i na generalno mom življenju, jer mislim da život na slobodi, život izvan ormara, život izvan bilo kakve ladice i okvira, jednostavno daje mogućnost da slobodno letiš. A let znači samo jedno, a to je uspjeh. Neminovno je. A ti bome gaziš prema uspjehu, vrlo si zanimljiva osoba. Što bi rekao u tri riječi, tko je Hrvoje Vukov, osim što je Hrvat, vjernik? U tri riječi, kad bi se trebao pisati, rekao bi ne ograničavaj me. To su te tri riječi, ne ograničavaj me. Znači život bez granica. Da, jer ja stvarno smatram da sve što želimo, možemo, naravno, pritom ne mislim da se ugrožava ikog drugog, ne? Naravno. Ali sve ono što mi smo sposobni uopće sebi poželjeti u smislu dobrog, plemenitog, kreativnog, mislim da to možemo ostvariti i mislim da sam ja upravo možda ono najbolji primjer toga, netko tko je dakle prošao sjemenište, samostan, bogosloviju, bio u Izraelu, vratio se, shvatio da je gej i započeo život od nule, iz početka, pa onda još malo ispod, pa imao 5, 10, 15 koraka unatrag, ali zapravo uvijek išao prema naprijed sa ciljem prije svega biti dobro sa samim sobom, a onda biti dobro i sa drugima. Ne? Evo nas, znači, u stav konceptu, ovdje se odvija veliki dio tvoje marketinške priče, stručnjak si u tom području, otkud ljubav prema tome?
Pa zapravo ja se znam našaliti da bolje škole za marketing od crkve nema. I zaista to ne mislim ništa loše, ali mislim da sve danas što dobro radim mogu zapravo biti zahvalan svom odgoju upravo kroz taj svećenički mm-hmm. dio koji me je naučio i dobrom postavljenom poslu, znači dobroj pripremi, ali zapravo sva ta neka sposobnost nastupanja, privlačenja pažnje, zadržavanja mm-hmm. pažnje, a onda zapravo i dobro komuniciranje je sigurno proisteklo iz tog svećeničke formacije kao takve. Ja uvijek kažem da se ja ne bavim digitalnim marketingom, nego marketingom digitalnog doba. I ja mislim da je to velika razlika, zato što ljudi danas, unatoč tome što je sve digitalizirano i ide još više tome, i ja se zapravo tome svemu jako veselim, ljudi i dalje žele i vole offline dio, mm-hmm. žele zapravo taj nekakav taktilni dio, žele olfaktivni dio. I to je ono što im zapravo ovdje pružaš. Tako je. Mm-hmm. Spomenuo si socijalne mreže, jesu li one sad na vrhuncu, padaju ili dižu li se, možemo li bez njih? Može li marketing bez njih? Pa marketing može bez njih, ali je pitanje da li može suvremeni marketing, odnosno novi targeti su tu, to su i djeca, mladi ljudi koji su rođeni s tim, i naravno da će oni ostati na to navezani. Pitanje je što nam budućnost donosi. Ja se jako veselim implementaciji AI-a u tome svemu i mislim da nema straha za kreativce. U tome što radiš si stvarno uspješan, čestitam na tome, međutim što radiš kad ne radiš? To ne postoji. To vrijeme ne postoji, zato što sam ja zapravo sve svoje hobije, sve svoje ljubavi pretočio u posao. Da li je to čitanje knjiga, da li je to pisanje, da li je to stvaranje kreativnog sadržaja. Umanjuje li to draž? Mene to jako drajva, uh-huh. zato što mi daje mogućnost da se svaki put sebi dokazujem iz početka, i svaki novi klijent je naravno prilika za neko novo dokazivanje mm-hmm. sebi, a onda s druge strane meni to zapravo sve olakšava. Mislim, možda zadnji upravo primjer tako nečega su te mirisne večere koje ovdje radim, gdje sam spojio svoju ljubav prema hrani, prema kuhanju, prema različitim pričama mm-hmm. krajeva svijeta u kojima sam bio, sa čitanjem, a opet zapravo glavnina su parfemi i kozmetika. Znam da imaš jednu oazu, pa da idemo do tamo. Ja ajde. Mislim da je to baš nekako rijetkost u Hrvatskoj. Pa ja se usuđujem tome reći da netko ima zapravo jednu malu sobu samo za parfeme. Mirisnu sobu. Je, mirisna soba za mirisne priče, tako je i hashtag zapravo na društvenim mrežama. To je moja jedna mala oaza moje kolekcije. Moje kolekcije koja je primarno sastavljena od niš mirisa. Muških, ženskih ili svejedno? Meni osobno svejedno, ja generalno parfeme ne dijelim na muške i ženske i ne dijelim ih uopće na proljetne, ljetne i zimske. Ljudi koji me poznaju, koji se druže sa mnom, znaju zapravo da sam sklon nošenju primarno teških, gurmanskih, orientalnih mirisa, ako treba i usred ljeta. Ja ovdje svako jutro ovako stanem i mislim se koji ću danas staviti na sebe. Koliko ih je ovdje? Jao, pa trenutno, evo iskreno ne znam, ja mislim da ih ima jedno sigurno 50-ak, oni koji se aktivno koriste, uvijek neke dajem na fotkanja, dalje snimanja nekim drugim ljudima kojima to treba, vrijednost je iskreno ogromna. Bolje da ne znam, čekaj, to su i svijeće nekako. Tako je, mirisne svijeće su mi isto ovako strast. Kozmetika je tu, da. To... Stvarno si jedna posebna osoba. Pa volim, to je moj jedan ovako svijet u kojem se ja volim malo izgubit da bi se pronašao. Vodiš jedan stvarno aktivan i zanimljiv život. Imaš li još nekakvih neostvarenih želja, planova? Šta možemo očekivati od tebe? Jao, ono što sam se naučio kroz sve ove godine života je da planove ne otkrivamo. Mm-hmm. Mislim da će ova godina biti jako zanimljiva mojim pratiteljima, ali svima koji generalno vole ovo sve što ja radim. Svima kojima budu trebale moje usluge, mislim da će biti jako zanimljivo, kao i uvijek. A neostvarene želje, zapravo... Ako ih čovjek imam, je ostvaren. Ne, pa ja ću si ih ostvariti. Ja uvijek kažem da nikad nije kraj nečega što god to bilo, dok ja ne kažem da je kraj i dok nije onako kako sam si ja to zamislio. Tako da idem samo naprijed i zapravo
nemam više straha gotovo. Pa nemam zapravo straha od ničega, tako da sam siguran da će to sve ispasti i bolje nego što sam si ja zamislio, jer je uvijek tako ispadalo. Što uopće ne sumnjam. Hvala ti, dobar razgovor. Hvala vama. Dobro mi je ovdje kod Hvala tebe. Hvala vama i ponovno dođite. Hoćemo, lijepo nam je i mirisno.